31.1. evo citirat ću vam jedna izjava o curenju informacija. To se ne može kontrolirati, živimo u demokraciji. To je rekao premijer. Što se dogodilo ovih 15 dana, da sad baš više ne živimo u toj demokraciji? Pa ne znam što je to konkretno, na što je on konkretno mislio, da li to što ste vi sad pročitali izvučeno nekog konteksta, pa no, ne mogu to ni komentirati. Na što se to odnosi? Informacija vezano uz ove poruke državnih dužnosnika. Pa ne znam što je konkretno predsjednik mislio, to bi možda trebali njega pitati. Dobro, kako curenje informacija, koje medije objavljuju informacije, to može uopće biti curenje informacija ako te informacije iz spisa nisu tajne. Kako se nam to može nazvati suverena informacija? Dakle, imamo sadržaj dokaznih radnji koji je dio spisa, sam postupak kako govorimo, sad sve ovisi o kojoj fazi govorimo postupka, da li govorimo o izidima, da li govorimo o istražnoj fazi postupka. Dakle, to u ovoj sad situaciji, dakle, kada je istraga nejavan, ne predstavlja kazneno djelo. Pa što onda mislite napraviti? Zašto je onda problem ako nije kazneno djelo? Pa zato što smatramo da same te informacije, dakle sam sadržaj dokaznih radnji, u bitnome narušava i pravo okrivljenika na obranu, prava branitelja i tako na njihovo pravo na privatnost. I smatramo da se time narušava neka od temeljnih prava, odnosno temeljnih načela kaznenog postupka. A kako se narušava postupak ako to jest kako se ugrožava istraga ili sama na kraju cijela taj kazneni postupak, ako to što je izašlo nije tajno i još su uz to podignute optužnice. Znači, ne znam na što točno mislim. Podignute u slučaju Josipe Rimac i Gabriele Žalac, znači kako se može ugroziti postupak? Sama istraga, kako se može ugroziti? Dakle, koliko ja imam informacije, ja ne znam da li u tom predmetu optužnica potvrđena, dakle, to je i dalje jedna faza postupka koja je nejavna. Ali je podignuta, predložena. Napisana. Ali nije još potvrđena optužnica. Ali je napisana. Ali, kažem, nije niko to izvukao iz spisa, pretpostavka je da će možda doći do sudskog postupka gdje će se zapravo, da je optužnica postaje javna, gdje će se zapravo o njoj raspravljati. Jel?